Prije nego što sam krenuo na studiji u Oklahoma, odselio sam se odande u nadi da se nikad neću vratiti. 3 godine sam se školovao u New Orleansu i godinu dana živio u Montrealu. Ovogodišnja sezona u gradskom kazalištu Mladih Split počela je senzacionalno. I to ovom novom predstavom za koju ste vi glavni i odgovorni krivac što je upravo ona došla. Ovo je nešto sasvim novo, nešto neviđeno do sada, ne samo u Splitu nego i u Hrvatskoj, ma nego u cijelom svijetu. Otkud uopće ideja napraviti predstavu po jednom blogu? Predstavu po blogu. Pročitao sam knjigu i rekao sam to je to. Rekao sam već par puta, sam izjavio da se rukovodim više po intuiciji nego možda i racionalnošću, što je umjetnosti ponekad poželjno, bez obzira da li ste izvođač ili menadžer. Ali činilo mi se da krećemo, dalje nastavljamo sa nizom tema koje Split zaista zanima. Ma kako to sad zvučalo općenito, radi se upravo o tome. Tako da vole ljudi vidjeti kako se izgleda u očima drugih, ali to je samo ona prva razina koja nas je večeras dobro nasmijala. Iza toga ima puno toga dijelova koji su, kao što ste vidjeli, redateljskom vrlo dobrom intervencijom mijenjali impostaciju, mijenjali perspektive. Kada se treba nešto ozbiljno reći o nama, da se zamislimo, ili o Americi, to je bilo prikazano na jedan način, a naša opća, šarena, ova burleska, splitska, također na način vrlo originalan. Osjetio sam potencijal predstave potencijal zapravo knjige kao mogućeg teksta po kojem će se raditi predstava, zato što Cody McLean Brown govori na način koji je vrlo dopadljiv i istovremeno više dimenzionalan. To ne možete naći baš u svakom tekstu. I naravno, nakon uspjeha Spličanka prošle godine, postavljena je ljestvica, barem što se tiče očekivanja publike. Oni hoće provesti jednu ugodnu, veselu večer, a ja nastojim da to održimo u ravnoteži koja ne ide prema pretjeranom populizmu. I tu je teško balansirati, znate. Ja mislim da smo do sad uspjeli, nadam se da će nas nekim dobrim potezima sreća i dalje pratiti, jer tu ima, ponavljam, bez lažne skromnosti, uvijek jedno 30% sreće. Sve najbolje namjere mogu se izjaloviti za čas. Do sad se nisu, pa hvala Bogu bude li koja. A neće. Ona je spremila veliki ručak. I sutradan, i preko sutra, i sljedećeg dana, i sljedeće. I svi ostali dana koji smo proveli u Splitu. Nije baš izgledno da bi se to dogodilo u Americi. Ikada. Svaki se ručak sastojao od juhe, salate, dva priloga i glavnog jela. Pečena riba i nerezani krumpir uz izriv juhu, sve to prepunjeno maslinovim uljem, možda svinjski kotleti, prženi utavi sa salatom od svjetkarnog kupusa i pečenim patlidžanom. Ili piletina sa pileđenom juhom i salatom od mrkve i sitle uz hrpetinje i hrpetinje nječeg zvanog Glitva! Iako je Žan potpuno novi, ipak je tu provjerena stara dobra ekipa radila na predstavi. Apsolutno, je, počeš od samog redatelja, naravno, a mogućnosti rada našeg ansambla glumačkoga jednostavno se pokazuju iz godine u godinu sve bolje. Potencijal je vrlo velik, ali on se sve realizira u novim projektima sve više i više. Ja ne znam gdje su granice tim ljudima. Mlada pojačanja, ali i ljudi koji su više godina ovdje u ansamblu također pokazuju svoje najbolje lice. Lemo nam je provjerena. On je čovjek koji odrasta u ovoj kući, koji ovdje i radi kao profesionalac, ali istovremeno kao prijatelj kuće. A što će dalje biti, vidjet ćemo. Eto, stvari koje neću komentirati, jer toga nećemo i onda raspolaganju na ovaj način. No dobro, bit će atmosfera u Splitu među voditelji i umjetnicima, možda će biti još pristnija nego do sada. Ako je ikad iko sumljao da je Ivan Leo Lemo genijalac, nakon što pogleda ovu predstavu, prestat će sumljati, jer ovo je nadmašio si sam sebe ovoga puta i uopće mi nije jasno kako ti je pošlo za rukom jednu knjigu i jedan blog pretočiti u ovakvu vrhunsku predstavu. Pa sve čestitke zapravo idu piscu Codyu McLeanu Brownu, jer tekst naše predstave je zapravo samo komprimirana knjiga. To je jedna zbirka blogova, fragmentarna je, tako da smo mi svaki od tih blogova zapravo zbili. A to su sve njegove rečenice kojima smo dali jednu formu za koju nismo bili sigurni da će uspjeti. Ja nisam nikad predstavu slične forme radio, dakle gdje narator ide u ofu, sam Cody priča pola predstave, a glumci u formi slapstika, vodvilja, gega,
njemog filma, recimo, kako to ljudi kažu, na neki način ilustriraju, komentiraju ili asocijativno oblikuju situacije o kojima Cody piše. Cody je splitski zet, čudi se, recimo, tako blago nekim hrvatskim fenomenima, nekim manje, nekim više simpatičnim. Bojan Brajčić ga je njegov avatar, tijelo koje ga predstavlja u ovoj predstavi, i užasno mi je žao da Cody večeras nije mogao biti s nama. On je bio uključen u sve faze predstave i predstava ima jedan aspekt dok teatra ili dokumentarnog teatra, ili sam Cody koji je narator predstave u dva videa se javlja. Tako da ovo je jedna multižanrovska forma koju ću sad dalje istraživati, a do sad nisam u tim vodama plovio i baš bi se svidjelo. A mislim da su i glumci super reagirali, a publika pogotovo. Tamo sam htjela pitati, jesi li zadovoljan sa glumcima, ipak su oni imali poprilično posla za ovdje odraditi? Užasno težak žanr, jer je psihofizički sveukupan, nema sekunde za odmorit se tijekom predstave, pogotovo Bojanu Brajčiću. Uz njega su tu Aneta Matulić i Lidija Florijan. To je troje nevjerojatno divnih glumaca, Bojan i Aneta nešto mlađi, Lidija je u najboljim glumačkim godinama i blago gradu i blago kazalištu kojih ima. I evo, samo bi se zahvalio još, evo, nakon, čini mi se, po reakcijama publike uspješne predstave, ravnatelju Gradskog kazališta mladih Belmondu Miliš i svim zaposlenicima kazališta, jer ovdje svaki čovjek obavlja bar 10 poslova, što u jednom većem kazalištu je više ljudi na takvim poslovima, tako da svi skupa se kriju iza ovoga, recimo tako, uspjeha večeras. Sam stekao dojem da se nalazim u Europi, istočnoj i središnjoj Europi, sa svojim bezvremenskim zimskim sivilom i ruševnim fasadama, socijalističkim predgrađima. Zagreb je bio sve ono što sam zamišljao kad sam zamišljao komunizam. I taman kad ovdje u kazalištu mladih Split pomislimo ova predstava je nadmašila samu sebe, vi dođete sa nekom novom predstavom i ta predstava opet nadmaši samu sebe, predstava je fantastična, ali vjerujem i poprilično teška. Hvala, prvo hvala i drugo Bogu hvala da je svaki put sve bolja i bolja predstava. Poprilično teška. Ja sam igrala u Splićankama, mislila sam da su užasno teške, ali nisu. Ovo je još teže. Međutim, iznimno je zadovoljstvo. Zadovoljstvo je uvijek se s Ivanom Leo Lemom i s Leom Mujićem igrat novi tada, amo to tako staviti. Jer je svaki put nešto drugačije, svaki put je novi izazov, svaka proba je nešto neotkriveno, što na kraju dobijemo upakirano u neki prekrasan paket koji možemo živiti mi glumci kad u nastavku sezone. Jesi li očekivala ovakvu reakciju publike? Pa nadala sam joj se. Nisam ništa očekivala, ali nadala sam se ovakvoj reakciji publike i jako sam zahvalna na tome, jer mi smo se stvarno trudili, nas je samo troje i ovo je bio krvav posao, ali užasno sam ispunjena što je uspjela. Ajmo to tako reći. I ono što ja volim ovako pitati vas glumce, a to je, ajmo reći gledateljima, zašto moraju pogledati ovu predstavu? Pa zato što je drugačija. Mislim, znam da to većina glumaca kaže za svoju predstavu, ali ova predstava je stvarno drugačija. Nismo imali ovako nešto u Splitu, zato što se igramo klauna, igramo se slapstika do dokumentarnog, do svega skupa i mislim da je jako zabavna. U Hrvatskoj se žestoka pića prave od svega. Višnje. Šljive. Orasi, med, dunje, ruže, da, ruže, trava, sve to završi u rakiju. Ali, to ne bi smjelo ostaviti dojam da su Hrvati hrpa pijanica. Naprotiv, naišla si s prijateljima... Pa kakvi su dojmovi, kako je bilo igrati ovu ulogu? Pa, bilo je iznenađujuće zabavno. Nismo do sad imali publiku i nismo imali pojma kako će oni reagirati, hoćemo li uopće doći do njih,
Ali kad su oni počeli reagirati, kad su ljudi počeli smijati, u nekom trenutku smo i mi shvatili da je to uistinu duhovito. Koliko smo mi to puno vrtili, mi smo malo izgubili dojam, nismo igrali još pred publikom i stvarno na kraju je bilo užitak, na kraju je bilo zabavno i sav taj stres koji smo prošli prije toga je malo fizički naporno jer imamo brze promjene, sve ovo se jako brzo odvija. Nismo znali hoćemo li tehnički sve izvesti, ali nekako se tako na kraju sve poklopilo i ta neka lucidnost premijera je bila na našoj strani i na kraju ispalo izvrsno. Što je bilo onako najteže? Evo i kolegice su rekle da je iznimno teške uloge, da je tu bilo puno i mijenjanja iz probe u probu i da dosta toga glumite i bez samoga govora. Što je onako tebi bilo najteže? Iskreno, najteže nije mi bilo, nego mi još uvijek taj spoj gdje mijenjamo jezik teatra. Znači, u onome trenutku kad se prebacujemo iz njemog kazališta u dokumentarni film, taj problem je najveći bio kako to spojiti, kako da ljudima nekako legne ta sklopka, da prebacimo preko toga je fluidnu, a ne da se osjeti kao neki bolan rez i prekid jedne prestaje početak druge. To je još uvijek malo nešto čime se bavimo i na čemu radimo, ali mislim da će to onako lijepo preći iz jednog žanra u drugi, iz predstave u predstavu. Si očekivao ovakvu reakciju publike? Pa nisam ništa očekivao što se tiče publike, nije mi to bilo ni na kraj pameti, ali u trenutku kad sam znao da je ostala još jedna dvije rečenice do kraja, mi je bilo u glavi, joj, pa sad će pljesak, pa to je sad gotovo, to je sad kraj, bilo mi je ono tako olakšanje. I tako mi je bilo drago da smo sve dobro napravili, da je sve super ispalo. Kakvi su dojmovi, kako je bilo raditi na ovoj prekrasnoj predstavi? Bilo je ludo i nezaboravno. A evo, mislim da sam se iscijedila cijela, evo, više nemam snage ni za što. Bilo je super raditi, kad bi ovako bila još koja predstava. Ovo je meni dobro za steći kondiciju i za moje kile i tako. Dobro je u svakom slučaju, jedna zanimljiva forma. U svakom slučaju, po prvi put radimo ovako nešto. Je li bilo teško ovako iz uloge u ulogu? Vi ste odigrali koliko? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 uloga od jedan put? Da, neki 5, 6. Pa sad, što se tiče transformacija, meni to ne predstavlja nikakav problem, da pače, ja to volim i inače predstave gdje god ima transformacija, ja se nekako nalazim u tome i mislim da mi to dosta dobro ide. Ali ovdje je specifično zato što nemam teksta, imam jednu rečenicu, jes koji ponavljam u par navrata i to je to, ali eto, taj govor tijela i ta igra, to, ne znam, meni je zabavno, mislim da ono kad se krene tu ta forca, to je baš ono, baš prava gluma, baš pravo se moraš igrati, jer ako se ne zaigraš, onda ne valja. Ali nekako, evo, dobro se osjećam, valjda sam dobra bila večeras, ne znam, prosudite vi. Ipak najupečatljivija uloga bila je uloga punice, a punica prava je sjedila u prvom redu. Jel bilo treme? Ma ne, nisam ni znala koja je gospođa uopće, tek poslije kad je Belmondo doveo na pozornicu. Bilo je puno tih gospođa u prvom redu, tako da stvarno nisam mogla znati koja, kad sam vidjela jedna simpatična žena. Pa eto, šta znam, a dobro, ovo je drugačija punica sad, da sam igrala punicu sa tekstom, onda bi to bilo možda drugo nešto, ali ovo je ovako, jedna malo luđa punica i to. Sa njoj valjda se vidjela, ne znam, vidjet ćemo, je li tamo? Što nas još sve čeka ove sezone u kazalištu mladih? Pa čeka nas jedan poslastica za malu djecu, dakle osnovno školce do petog razreda, Crven kapica, ne najklasičnija, ali sa svim elementima priče, u režiji izvrsnog Siniše Novkovića, koji nam je prošle godine dao da Toma do stanice. Je da se ove godine u ovoj sezoni malo ponavljam sa redateljima, ali nema veze, dvije sezone se mogu dati takve šanse, a kasnije će ljudi, vjerujem, uz ovakav uspjeh i poticaj raditi i dalje neka. Ovdje mora biti jedno mjesto ne samo izvođenja predstava koje moramo po dužnosti napraviti 3 premijere godišnje, nego i jedno mjesto gdje se može eksperimentirati i gdje mladi umjetnici koji su danas glumci, sutra redatelji, mogu dobiti priliku. A sve to, naše ograničenje sredstava u nekim trenucima je zapravo i blagoslov, ali da ovo ne ide u javnost kao znak, nemojte nam ništa dati, da i dalje smo najsiromašniji u Hrvatskoj. Odgajam svoju kćeru u ovoj čudnovatoj zemlji, punoj neobičnih običaja poput crnih BMW-ova, papuća, veza, party breakera. Trudim
se prihvatiti sve ono što utječe na odgoj moje kćeri. Bahtu koja u sve zabada nos, splitske susjede, odlaske na more. Moj je život vrlo sličan nekom filmu Woody Allena, ali sa manje romantike i komedije, a sa zadržanim tjeskovama i frustracijama. Ali hej, baš sliči nekom filmu. A možda je to jedino to američki san.